Dobar večer, poštovani gledatelji. Ja sam Ilija Jandrić. Počinje središnji dnevnik N1. Vlada donijela nacionalni program reformi. Premijer Plenković istaknuo tri cilja. Bolje poslovno okruženje, povezivanje obrazovnog sustava s tržištem rada i jačanje konsolidacije javnih financija. Četvrtak, 18. travnja, obilježile su i ove vijesti. Najavljeno dodatno subvencioniranje stambenih kredita za jednu godinu, te manja kamata na stanove iz poticane stanogradnje. Ministar Štromar kaže da vlada time želi zadržati mlade obitelji u Hrvatskoj. Čelnici kineske korporacije idućeg tjedna stižu u 3. maj i Uljanik. Radnici koji mjesecima ne primaju plaće nisu optimisti. Potpuni angažman HDZ-ovaca na europskim izborima. Vrh stranke traži navodno da svaki član dovede 4 glasača. Lovro Kuščević to demantira i poručuje kako ne očekuju 880 tisuća glasova. HDZ-ovac Drago Prgomet izabran za novog predsjednika Zagrebačke gradske skupštine. Odgođena sjednica Ličko-senjske skupštine na kojoj treba biti donesen županijski proračun. Vlada je dakle donijela nacionalni program reformi koji razrađuje postignuti napredak Hrvatske u provedbi preporuka Vijeća Europske unije, reformske prioritete i mjere ekonomske politike. Današnju sjednicu Vlade pratio je naš Elvir Mešanović koji je ispred Banskih dvora. Elvire, što se navodi na 120 stranica ovog dokumenta? Ilija, nacionalni plan reformi za 2019. sadrži tri velika cilja, 10 reformskih paketa, 30 mjera i 100 aktivnosti. Treba reći da je vlada Andreja Plenkovića već u svom mandatu poslala tri nacionalna plana reformi Europskoj komisiji, ali to su radile i vlade Zorana Milanovića kao i vlada Tihomira Oreškovića i tu su većinom u stvari jednaki ciljevi, to je konsolidacija javnih financija, jačanje gospodarskog sustava kao i usklađivanje obrazovnog sustava sa potrebama tržišta rada. 2017. godine Europska komisija bila nezadovoljna napretkom Hrvatske. Kazali su kako se reforme ili ne provode ili stagniraju. Zbog toga je i oporba tražila raspravu o radu vlade zbog neprovođenja tih reformi. To je tek nedavno održano i naravno nije prošlo kod vladajuće većine. 2018. bili su zadovoljni s obzirom da je Hrvatska izašla iz postupka prekomjerne makroekonomske neravnoteže, ali je i povećan kreditni rejting Hrvatske. Ministri danas pred vladom svi najavljuju velike reforme u svom resoru. Pitanje je hoće li ih provesti, više u prilogu. Po dobrom starom receptu hrvatska vlada još jednom obećaje velike reforme. Znači, nastavljamo sa politikom under promise and over deliver. Tako je. A da ministri naprave više od obećanog, u sklopu nacionalnog plana reformi brine Tomislav Tolušić. Nemojte shvatiti nacionalni program reformi kao nešto što ima svoje rokove od do. Puno ovih mjera se provode iz godine u godinu, nije ih niti moguće provesti, zacrtati da je to cilj 1.4., 15.3. ili 17.7. No Europska komisija pomno će pratiti kako napreduje Hrvatska, zato su ministri puni obećanja i klasičnih fraza. Osjetit ćemo digitalizaciju pravosuđa, to je iznimno važno. Samo to? Iznimno. To je iznimno važno, to dovodi do ubrzanja postupaka. Prije svega, naravno, vi znate da smo nije da planiramo reforme, mi reforme živimo. Komisija obrazovnim sektorom donekle je zadovoljna, no nije zadovoljna dugovima u zdravstvu. Dugovi su zapravo cijena zdravstva je jedan veliki problem svakome u svijetu, pa tako i nama u Hrvatskoj. Ako hoćemo pratiti svjetsku medicinu, a trebali bismo osigurati svima najbolje što je moguće, to nažalost za sobom povlači znatno povećanje cijena svake godine. Najavljuje se i restrukturiranje željezničkog sektora, znači li to i otkaze? Da li manje zaposlenih jedna od opcije? Sve što donosi smanjenju troškova i racionalizaciji i unapređenju sustava je pozitivno za željeznicu. Reforme i u sektoru Nade Murganić, povećavaju se limiti na rodiljne naknade. Neće se delimitirati, idemo prema delimitiranju. A onima koji imaju male niže plaće, njima će biti evo i delimitirano, ali idemo u tome pravcu. Ciljevi reformi uvijek isti, jačanje konkurentnosti gospodarstva, povezivanje obrazovanja s tržištem rada i održivost javnih financija.
Pa što se tiče nas, vi znate da sve tri godine ključni naglasak je na stabilnost javnih financija i sve što je moguće napraviti ovoga u smislu smanjivanja poreza i onoga što je u našoj ingerenciji. No dodatnog smanjenja poreza u ovoj godini neće biti. Komisiji također smeta i neučinkovita državna uprava, čime se ozbiljnije pozabaviti mora ministar uprave. Najgora kazna za neprovođenje zacrtanih reformi može biti i zamrzavanje sredstava Europske unije. Elvir Mešanović, N1 Zagreb. Danas je na sjednici vlade donesen i plan konvergencije. Prema tom planu projekcije rasta BDP-a su 2,5%. Toliko u stvari se smatraju da će biti i ostale druge institucije poput MMF-a i Svjetske banke. Isto tako treba reći da ova dva plana se u stvari donose u sklopu europskog semestra, gdje je cilj u stvari uskladiti ekonomske politike pojedinih država članica sa ekonomskim politikama Europske unije. Ministri su danas najavili te reforme, najavljuju ih svake godine, teško da ih ikada ispune. Vidjet hoće li ovog puta ispuniti obećanje. Uživo s Trga Svetog Marka izvijestio Elvir Mešanović. Vlada je kao demografske mjere najavila nove subvencije mladim obiteljima za kupnju stanova kao i nižu kamatu. No pitanje je koliko su te mjere pogođene. Trgovci nekretninama najavljuju da će doći do poremećaja na tržištu, a stranka Start predlaže da se umjesto poticanja kupnje stana subvencionira njihov najam. Malo što je tako predvidivo kao posljedica državnih subvencija za kupnju nekretnina. Kada država daje, cijene rastu, a država se sprema biti darežljivija nego do sada. Oni koji već imaju dijete, a dobit će subvencionirani kredit, produžava im se subvencija sa 5 na 6 godina ili 7 ako imaju dvoje djece, a ostaje produženje za 2 godine za ono dijete koje se rodi za vrijeme trajanja subvencije. Smanjujemo u POS-u kamatu sa 3 na 2%. A trgovci nekretninama pod ko zna koji put ponavljaju istu mantru. Svaka intervencija u tržište je vrlo dvojbena na slobodnom tržištu. S druge strane, ove mjere nisu pogođene iz razloga što postoji ograničena količina sredstava i što zbog toga dolazi do poremećaja na tržištu, jer od 9. mjeseca kreću dok ima novaca. To direktno dovodi do velike potražnje, male ponude, rasta cijena koje onda ostanu visoke, i to je ono što su subvencije do sad napravile. Često se trgovcima nekretnina spočitava da su mešetari i da upravo zbog njih rastu cijene. Da, naravno postoji drugi razlozi, ali ovo je direktni okidač na rast cijena i to se točno vidi svake godine. A evo kako se država misli zaštititi ukoliko netko poželi zaista mešetariti stanom za čiju je kupnju dobio subvencionirani kredit. Uvodimo klauzule ukoliko kredit još nije otplaćen, a proda se stan POS-ov ili se iznajmi, da odmah dolazi na naplatu i da se razlika subvencije odmah plati državi. Bolje najam nego kupnja stana, smatraju u Startu. Smatramo da je POS-ov model poticane stanogradnje nedovoljan za naše tržište, jer ako bi se razradio sustav poticanja gradnje u najamnom smislu, vi biste otvorili novu poslovno tržišnu nišu za naše poduzetništvo, a korisnicima biste omogućili tu slobodu kapitala da ne padnu u dužničko ropstvo. S obzirom na to da bi svi svoje stare kvadrate rado zamijenili novima, na jesen možemo očekivati novi rast cijena nekretnina. Marko Peružić, N1 Zagreb. Ministar financija Zdravko Marić, gostujući u našem N1 studiju uživo, najavio da će se idućega tjedna nastaviti razgovori o dugu veledrogerijama koji iznosi 1,5 milijardu kuna. Poslao je jasnu poruku ministru zdravstva da u buduće neće potpisivati račune bez smanjenja troškova u zdravstvenom sustavu. U proračunu situacija u redu, međutim u isto vrijeme gledano sve skupa u okviru limita i mogućnosti. Mogućnosti su u tom smislu vrlo, vrlo limitirane. Vi znate da smo protekli nekoliko mjeseci bili izloženi jednom velikom šoku vezano za same javne financije. Uspješno smo ga apsolvirali, ali opet ne mali u ukupnom iznosima. Dakle, sjećemo, razgovarat ćemo, ali ponavljam još jedan put. Dakle, iz perspektive prihodne strane proračuna mi smatramo da smo dali dovoljno. Sjećemo i razgovarati, ne bih ovoga. Tražit ćete nešto za uzvrat onda nekada. Nema kod mene, nema potrebe da ja i svi kim išta trgujem. Dakle, mi smo u Ministarstvu financija duboko svjesni određenih problema i dubioza u sustavu zdravstva, ali s druge pak strane mislim da smo i pokazali protekle tri godine da smo aktivni i ja bih rekao proaktivni sudionik i suradnik, kolega u tome svemu skupa, ali naravno ne možemo očekivati da će samo i na prihodnoj strani biti rješenje.
Ministrica regionalnog razvoja i fondova Europske unije Gabriela Žalac opovrgnula je tvrdnje da Europska komisija nije prihvatila poziv za sufinanciranje ugradnje dizala u zgrade. Pojasnila je kako je nakon inicijative zastupnice u Europskom parlamentu Biljane Borzan i udruga umirovljenika njezino ministarstvo obavijestilo Europsku komisiju da želi napraviti pilot natječaj ako komisija to dopusti. Ono što je loše je da se obmanjuje hrvatska javnost i govori da je u drugim zemljama članicama mogućnost samo ugradnja liftova bila moguća, niti u jednoj državi članici. To nije bilo moguće, nego u sklopu energetske obnove. Čekamo odgovor Europske komisije, znači to je jedno. Vidit ćemo onda da li ćemo objaviti pilot natječaj tek nakon izmjene operativnog programa koja neće biti gotova do kraja ove godine. Ono što je u jučerašnjem dnevniku N1 najavio direktor 3. maja Edi Kučan, premijer Plenković je potvrdio. Delegacija jednog od najvećih brodogradilišta na svijetu, China Shipbuilding Industry Corporation, dolazi 1. svibnja u Uljanik i u 3. maj, što će od svega biti još je pod velikim znakom pitanja. Radnici su naime i dalje očajni, kažu, do tada nećemo preživjeti. Plenković je svečano objavio, stižu Kinezi. Evo, najozbiljnije. U Hrvatsku će početkom svibnja, dakle, doći predsjednik uprave China Shipbuilding Industry Corporation, dakle najveće brodograđevne kompanije koja uopće postoji. Mi ćemo razgovarati s njima nakon što oni posjete Pulu i Rijeku. Ministarstvo gospodarstva će ih voditi. Horvat zna cijeli hodogram. Kinezi dolaze u Zagreb 30. travnja u poslijepodnevnim satima. Mi ćemo kratko s njima popiti kavu. 1. maja, bez obzira na praznik rada, obići ćemo brodogradilišta i u Puli i u Rijeci. I 2. maja s njima napraviti završni zaključni sastanak, ne prejudicirajući njihovu odluku. Za to vrijeme vlada i dalje voli istaknuti i minuse od škverova. U prošloj godini platile više od 3 milijarde kuna jamstava, mogla bi još 1 milijardu, s Kinezima ili bez. Kineska brodogradnja je, baš kao što je rečeno jutros na uvodnom dijelu sjednice vlade, i na strani ponude, a i dobrim dijelom potražnje, vodeća u svijetu. Vidjet ćemo, u ovom trenutku ne bi ništa prejudicirao. Sigurno da je dobro na neki način da dolaze i da vide stanje, a hoće li na koji način nakon toga uspješno biti realizacije, to ćemo još vidjeti. A dolje na moru već se raduju Kinezima, ali nema ih s čim ugostiti. Sve ono što donose potencijalni ulagači koji će nastaviti djelatnosti mi pozdravljamo, a najviše bi pozdravili i odluku vlade da do 1. maja, znači svibnja, se donese i odluka oko isplate plaće, ovih 8 plaća koje nisu isplaćene, kako bi preživjeli do dolaska Kineza. Prolazi vrijeme, a rješenje nigdje na vidiku, ama baš nigdje. To što sada spominju Kineze, pa i da se stvarno nešto namjerava putem Kineza, to je period koji može trajati mjesecima, godinu, a mi radnici nemamo vremena sekunde. I pitaju se gorko, zašto im premijer ne istrese izravno u lice, gotovo je, ili čeka da im to kažu Kinezi. Ranko Stojanac, N1, Zagreb. Nakon što je prije 3 dana policija općinskom državnom odvjetništvu podnijela kaznenu prijavu protiv Milijana Brkića, njegova brata Joze, Franje Varge i Blaža Curića, osječko je tužiteljstvo priopćilo da je otvorilo svoje istraživanje. Drugim riječima, provjerit će sumnje skupljene u kaznenoj prijavi koja će tvorku tereti za presretanje neovlaštenih računalnih podataka te poticanje i pomaganje u tome. Istražuje se dakle sumnja da je četvorka u Zagrebu i Belišću u razdoblju od lipnja 2015. do rujna 2018. pratila prijenos podataka, pristupala i snimala sadržaj korisničkih računa 4 osobe, među kojima i bivša supruga Milijana Brkića. Ona je pak sve javno već nazvala podmetanjem i grupnim napadom na njihovu obitelj. Zanimljivo, tužiteljstvo u ovom slučaju proglasilo tajnost u cijelom postupku i to zbog zaštite osobnog života oštećenica. Nakon što završi s istraživanjem, tužiteljstvo bi trebalo donijeti svoju državno-odvjetničku odluku, odnosno odbacivanje prijave ili podizanje optužnice.
Europski parlament objavio je novu skupinu projekcija o tome kako bi mogao izgledati novi saziv na temelju ispitivanja javnog mnijenja objavljenih do 15. travnja u državama članicama. Ti se podaci zasnivaju na informacijama iz 43 istraživanja. Podaci su usklađeni s očekivanim sudjelovanjem Velike Britanije na izborima, pa prema tome Hrvatska ima i dalje 11, a ne 12 eurozastupnika. Za Hrvatsku su uključeni već objavljeni podaci istraživanja promocije Puls. Podsjetimo, prema tom istraživanju najviše glasova dobio bi HDZ oko 34%, čime bi u grupaciju Europske pučke stranke poslao 5 zastupnika. SDP bi dobio 21%, odnosno 3 zastupnika za skupinu socijalista i demokrata. Živi zid i Amsterdamska koalicija gotovo su izjednačeni s 10,6, odnosno 10,5% i osvojili bi po jedan mandat. Most bi dobio 7,7% glasova i također jedan mandat. Iznad praga od 5%, ali bez zastupnika u Europskom parlamentu, bili bi Neovisni za Hrvatsku, HRAST, odnosno koalicija Hrvatski suverenisti i Start Dalije Orešković. Na razini cijele Europske unije ovako bi izgledao sastav Europskog parlamenta prema političkim skupinama. Europska pučka stranka, čiji je član HDZ, i dalje bi bila najjača grupacija sa 180 zastupnika, što je ipak značajno manje od sadašnjih 217. Drugi bi bili socijalisti i demokrati, u čijem klubu je SDP sa 149 zastupnika, također značajan pad u odnosu na sadašnjih 186. Treća skupina bili bi liberali, ALDE sa 76 zastupnika, 6 više nego ih imaju u ovom sazivu. U toj su skupini iz Hrvatske IDS i GLAS. Slijedi skupina ECR, konzervativci i reformisti, koji bi imali 66 parlamentaraca, 10 manje nego trenutno, a u tom klubu je Ruža Tomašić. Veliki rast imala bi krajnje desna skupina ENF, Europa, Nacija i Sloboda, koja bi sa sadašnjih 37 narasla na 62 zastupnika. Tom rastu najviše doprinose Talijanska liga i Francuska stranka Nacionalno okupljanje, a u Hrvatskoj oni surađuju s NHR-om Brune Esih i Zlatka Hasanbegovića. Blagi rast zabilježili bi Zeleni s 57 mandata, 5 više nego sad. Europska ujedinjena ljevica i Nordijska ljevica, GUE NGL, imali bi 46 zastupnika, 6 manje nego sad. Rast bi ostvarila i populistička grupacija Europa slobode i direktne demokracije, EFDD, koja bi umjesto dosadašnjeg 41 imala 62 zastupnika. U toj su grupaciji primjerice Alternativa za Njemačku, Talijanski pokret 5 zvjezdica, a bio bi i Živi zid ako osvoji mandat. Ostali mandati, a ima ih još gotovo 70, nisu raspoređeni u političke klubove. Od europskih zemalja izdvojit ćemo još projekciju za Veliku Britaniju, koja će ipak, po svemu sudeći, sudjelovati na europskim izborima zbog odgode Brexita. Najviše glasova dobili bi oporbeni laburisti 26,5%, konzervativci premijerke May su drugi sa 16,5%, stranka Brexit Nigela Faragea i njegova bivša independistička stranka Ujedinjenog Kraljevstva izjednačene su s 13,5%. Liberalni demokrati imaju 9, zeleni 7, a škotski nacionalisti 6%. Andrej Plenković nezadovoljan je načinom na koji je pripremljeno predstavljanje kandidata HDZ-a za europske izbore, posebno brojem okupljenih članova stranke. Navodno je ljut na predsjednika mladeži HDZ-a Ivana Vidiša, koji je večer prije skupa s nositeljem liste Karlom Reslerom istraživao noćni život Beča. Stoga je izdao naredbu lokalnim ograncima da se maksimalno mobiliziraju, a dobili su i kvote koliko se očekuje da privuku glasova za HDZ. Tek jedan običan čovjek koji pokušava svladati životne prepreke i prepreke u karijeri profesionalnog boksača, odnosno premijera. Na predstavljanju liste HDZ-ovih kandidata za europske izbore nakratko se činilo da su Rocky Balboa i Andrej Plenković ipak zamijenili uloge. Mahao je premijer sugestivno rukama ne bi li na pozornicu dozvao manje oduševljene članove. Navodno je uvjeren da je to sve bio bojkot. Očekivao je, kažu, puno više ljudi od svega 300-tinjak okupljenih. Čak je i stolica bilo 360, iako je poziv poslan svim temeljnim ograncima HDZ-a, stoga bi ta brojka, da su se svi pojavili, dosegla i 1000. Nisam vidio negdje da postoji bojkot. Nezadovoljni HDZ-ovci svog predsjednika 5 dana nakon skromnog slavlja u francuskom paviljonu anonimno prozivaju zbog navodnih prijetnji
prijetnji da će raspustiti županijske organizacije ukoliko se ne angažiraju dovoljno. Politički tajnik HDZ-a znakovit je. Rezultati će se pomno analizirati. Svi su dobili kvote koje očekujemo da će ispuniti. Svi su dobili zadatke koliki broj glasova moramo na terenu prikupiti. Sukladno tome će se i snositi politička odgovornost. Izvori iz HDZ-a za medije tvrde kvota je po članu 4 dodatna glasa. Ministri odbacuju takve tvrdnje pa se igraju matematike. Kad bi svaki član stranke doveo još 4, to bi bilo negdje 800.000 glasova. To je bilo jedno otprilike 9 mandata u Europskom parlamentu, tako da nemojte vjerovati svemu onome što piše u novinama. Iz HDZ-a neslužbeno doznajemo da je normalno da se prije svakih izbora discipliniraju kandidati i stranački i županijski čelnici, a da svakih nekoliko dana na stranačke skupove dolazi i do 700 ljudi. Predstavljanje kandidata nije bilo zamišljeno kao predizborni masovni skup, upravo zato i jesmo iznajmili relativno malu dvoranu. Nema nervoze. Ma kakve nervoze, znamo da imamo najbolji program, najbolju listu i da ćemo pobijediti. Samo uvjereno zaključuje Lovro Kuščević. Valjda mu to glasači neće zamjeriti. Mateja Dominiković, N1 Zagreb. SDP-ova eurozastupnica Biljana Borzan proglasila je pobjedu nakon što je jučer u Europskom parlamentu izglasana direktiva koja potrošače štiti od nepoštenja velikih kompanija koje na nekim tržištima prodaju robu i proizvode istog imena, ali lošije kvalitete i sastava. Direktiva omogućuje provođenje zabrane plasiranja proizvoda slabije kvalitete. Borzan je o tome govorila gostujući u našem Novom danu. To se više sada ne smije. S tim da smo stavili jedan osigurač u zakon, budući da proizvođači znaju biti jako maštoviti, pa nađu načina da zaobiđu zakon. Za 2 godine nakon što se direktiva počne primjenjivati, ćemo napraviti reviziju, vidjeti da ona funkcionira u praksi i ukoliko bude bilo situacija i primjera da vidimo da to baš ne štima do kraja, moći ćemo malo pooštriti zakon. Tko će nadzirati provedbu te direktive, točnije tko će nadzirati kvalitetu, je li dakle proizvod istog imena, zaista iste kvalitete i sastava u cijeloj Europskoj uniji? Uvijek inspekcije. Dakle, to je posao za inspekcije. Oni dobro znaju da je to sada zakonom zabranjeno. A kandidati Mosta, koji priželjkuju 2 mandata, pozvali su na preskonferenciji da se svih 12 budućih hrvatskih zastupnika u Europskom parlamentu zajednički bore za nacionalne interese. Poručuju kako oni nemaju luksus strančariti i voditi partikularnu politiku, nego zajednički moraju lobirati za Hrvatsku. Predsjednik i nositelj liste Božo Petrov predlaže da se suradnja podigne na višu razinu stalnom koordinacijom asistenata hrvatskih zastupnika u Briselu, koji bi održavali tjedne sastanke i usuglašavali stajališta oko pitanja važnih za Hrvatsku. Politički tajnik Mosta Nikola Grmoja kaže da žele Europu nacija, a ne europsku naciju. Mi ćemo predložiti koordinaciju asistenata upravo tih europskih zastupnika da na takav način se mogu lakše ostvariti hrvatski interes, jer smatram da građani očekuju od nas sviju koji smo uključeni u politiku da međusobno surađujemo kako bi Hrvatska imala koristi. Ne želimo nove zajedničke institucije koje bi trebale zamijeniti naše nacionalne institucije. Ne želimo dublju političku integraciju, ne želimo ni europske poreze, ne želimo ni znači europsku vojsku, ne želimo ni nekakvu europsku federaciju kojoj bi briselska birokracija krojila sudbinu Europe. Pošalji Posavca, izborni je slogan HNS-a. Iako im ankete ne idu u prilog, očekuju da će međimurski župan ili netko drugi s njihove liste osvojiti mandat. Bilo tko s liste broj 11 bude izabran u Europski parlament, će se odreći dijela svoje plaće kako bi stipendirao hrvatske studente. Odlučili smo se za 5 hrvatskih studenata i ja ovim putem pozivam i sve ostale da učine to isto. Jer kad bi svi 11 ili 12 ljudi koji će biti hrvatski zastupnici u Europskom parlamentu učinili to isto, mi bi imali preko 50 hrvatskih studenata koji bi imali garantiranu mjesečnu stipendiju. U
tri mjeseca u školama diljem Hrvatske otkriveno je 11 zaposlenih učitelja i nastavnika s lažnim diplomama. Nakon posljednjeg ovotjednog slučaja prvi je put u javnost izašlo ime i prezime učitelja koji je u Bjelovaru s lažnom diplomom latinskog jezika i povijesti 17 godina predavao u dvije srednje škole. Policija je pak podnijela kaznenu prijavu protiv ranije otkrivene učiteljice koja je lažirala diplomu. Ministrica Divjak izjavila je kako očekuje od svih ustanova da rade svoj posao jer im je zajednička zadaća vratiti povjerenje građana. A dalje je na onima koji su zaduženi za sljedeće korake, znači i pravosuđe i MUP da odrade svoj dio posla i preuzmu svoj dio odgovornosti. Što je sa onima koji nisu provjeravali diplome prilikom zapošljavanja? Pa mi smo sada rekli, znači naputak je svim školama da provjere sve diplome koje nisu do sada provjerene. Zagrebačka gradska skupština dobila je novog predsjednika HDZ-ovca Dragu Prgometa. Kao što je poznato, Andrija Mikulić od 1. travnja obavlja dužnost glavnog državnog inspektora, pa oporba ističe da se Plenković njega riješio tako što ga je promaknuo. Na posljednjoj sjednici skupštine pitali smo Andriju Mikulića je li mu to zadnja, a on je glumeći naivca uzvratio, zar izgledam tako loše? U međuvremenu već je izabran za glavnog državnog inspektora, a rošada u skupštini zaokružena izborom Drage Prgometa na njegovo upražnjeno mjesto. Je li to simboličan kraj obračuna u gradskoj organizaciji HDZ? Ne znam u čemu vidite obračun da je netko tko je bio predsjednik skupštine otišao na važniju dužnost, netko tko je bio predsjednik kluba zastupnika otišao na dužnost koja je odgovornija, dakle nikakvog obračuna tu nema. U prijevodu za gospodina Mikulića se tražilo mjesto da ode na neku drugu funkciju, a da se ovdje može raditi onako kako gospodin Plenković i vi zamišljate da treba upravljati gradskom organizacijom. Bez prijevoda, gospodin Mikulić je kao doktor znanosti, kao čovjek sa iskustvom u državnoj inspekciji, imenovan odlukom vlade na glavnog državnog inspektora i tu ne vidim ništa čudno, kao što ne vidim čudno, moram priznati da su mene kao sveučilišnog profesora i čovjeka sa iskustvom u Hrvatskom saboru, u skupštini, predložili za predsjednika skupštine. Doista Mikulić možda jest maknut, ali je zapravo promaknut na još važnije mjesta. Zapravo mislim da je na taj način stvoren jedan politički reket na razini Hrvatske koji će HDZ kontrolirati. I zato mislim da bi bila manja šteta da je ostao ipak predsjednik skupštine. Je to bila neka unutarstranačka trgovina da bi se razriješila situacija u gradskoj organizaciji na razini skupštine? Pa vjerujem da je. Mislim da je opće poznato da Mikulić pripada Brkićevoj frakciji u HDZ-u i da je Plenković na taj način napravio mir u kući, a s druge strane Prgomet je sada postao kao Plenković čovjek predsjednik skupštine. Premijer nekako pragmatično se odlučio. Gospodin Mikulić će biti u smislu dužnosnika jedan od najmoćnijih dužnosnika. On će ispod sebe imati otprilike 1500 ljudi. To je vojska od 1500 ljudi. Na Mikulićevo zastupničko mjesto dolazi kipar Ivan Kujundžić. On će veli u prvom redu štititi interese kulture. No u slučaju Kina Europa u prvom redu uočava interese politikanata. Postoje tu jedna i pozadinska ovako politička rekao bi poljarina ili klijentelistička grupacija koja bi to htjela nekako politički više oblikovati, ali ako to rade onda se moraju pretvoriti, presložiti u jednu političku grupaciju i tako djelovati. Jel? Tomašević je pokušao Bandića nagovoriti da se zakup u Kinu Europa produlji sve dok ne počnu radovi, no gradonačelnik više ne popušta ni milimetar. Prije 3 godine u Kinu Europa silovanim Vukovarkama za tribinu su naplatili 30.000 kuna, ustvrdio je Bandić. Još tad je, kaže, htio raskinuti ugovor. Tada sam to htio napraviti, pa sam se strpio. Ali sam čekao da iziđe ugovor. Izišao je i hvala Bogu, 1.6. će izići. Nema pogađanja. Ugovor vrijedi ili ne vrijedi, ili je izišao ili nije izišao. A vi bi malo na placu. To te ne dolaz, pa to radite sa kumicama. Izuzeća nema, veli Bandić. Kako sada stvari stoje, očito zakup traje do 1. lipnja i ni dana više. Ivan Hrstić, N1 Zagreb. Za danas zakazana sjednica Županijske skupštine Ličko-senjske, na kojoj je trebao biti usvojen proračun za tekuću godinu, odgođena je, nova je zakazana za 2. svibnja. Stručne službe Županijske skupštine prilikom otkazivanja sjednice vijećnike nisu izvijestile o razlogu. Gordana Pađen, voditeljica Županijskog odsjeka za organizaciju rada, kratko je obrazložila HINA-i da po poslovniku predsjednik skupštine Marijan Kustić ima pravo na odgodu, što je i učinio, ali da od njih nije tražio da se u obavijesti vijećnicima napiše i razlog odgode.
vlade. Karlo Starčević iz HSP-a izjavio je da ne zna razlog otkazivanja, da nije ni s kim razgovarao i da ne zna je li ugroženo usvajanje proračuna. Nezavisni vijećnik Ante Dabo rekao je da vjeruje kako ranije postignuti sporazum nije ugrožen, te da će proračun biti izglasan, a da je odgoda tehničke naravi. Gledate Dnevnik N1. Ostanite s nama. Do kraja emisije uživo smo u Jelsi. Večeras na otoku Hvaru tradicionalna procesija za križen. Ove godine sudjeluje i premijer Plenković. Mržnja prema novinarima koju potiču populistički i autoritarni vladari degenerirala je u nasilje širom svijeta, upozorili su Reporteri bez granica u najnovijem izvješću o slobodi medija. Broj zemalja u kojima novinari mogu sigurno raditi sve je manji. Neprijateljstvo političkih vođa prema medijima potiče sve češće nasilje koje novinarima stvara razinu straha i opasnosti bez presedana, doznaje se u izvješću. Hrvatska se našla na 64. mjestu od 180 zemalja po slobodi medija. Ističe se da je javni servis HRT pod političkim pritiskom što ograničava slobodu medija. Upozorava se na slučajeve zastrašivanja istraživačkih novinara te na problem presuda protiv medija zbog sramoćenja. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine donijelo odluku i zadužilo Ministarstvo vanjskih poslova da uputi prosvjednu notu Hrvatskoj zbog aktivnosti i postupaka Hrvatske sigurnosno-obavještajne agencije prema državljanima BiH prilikom njihovog boravka ili tranzita kroz Hrvatsku. Ranije član predsjedništva BiH Željko Komšić pozvao Bosansko-Hercegovačke pravosudne i sigurnosne agencije da zaštite državljane Bosne i Hercegovine koji se nalaze na udaru obavještajnih službi drugih država, priopćeno iz predsjedništva BiH. Podsjećamo, aferu o vrbovanju državljana BiH pokrenuo je online magazin Žurnal koji navodi da su pripadnici SOA-e ucjenjivali građane BiH u Hrvatskoj da diskreditiraju BiH kao terorističko uporište, što je demantirala i SOA i hrvatska vlada. Bivši hrvatski predsjednik Stjepan Mesić predomislio se i ipak prihvatio priznanje počasnog građanina Sarajeva, koje je prošle godine odbio primiti zbog skandala kad je gradsko vijeće isto priznanje odbilo dodijeliti Nobelovcu i piscu Orhanu Pamuku. Priznanje počasnog građanina Mesiću je u znamenitoj zgradi vijećnice uručio sarajevski gradonačelnik Abdulah Skaka. Orhan Pamuk prošle godine trebao dobiti priznanje počasnog građanina Sarajeva na prijedlog izdavačke kuće Bajbuk. Takav je izbor jednoglasno podržalo posebno povjerenstvo pri gradskom vijeću, no zatim je odluka povučena bez ikakva objašnjenja i priznanje je odjednom dodijeljeno Mesiću. Nagađalo se da su gradske vlasti, u kojoj dominiraju kadrovi stranke Demokratske akcije, takvu odluku donijele kako se ne bi zamjerile turskom predsjedniku Erdoganu, čiji je Pamuk oštar kritičar. Nakon toga Mesić je poručio sarajevskim gradskim vlastima da u takvim okolnostima ne može primiti priznanje. Bilo je određenih nesporazuma, vi se to sjećate, jer je bilo nesporazuma u stvari sa Orhanom Pamukom, jednim od najvećih danas živih književnika, ali ja sam uspostavio kontakt osobni sa Orhanom Pamukom. On je meni napisao da mi čestita i da će biti jako zadovoljan da se jednom sretnemo i uživo. Tako da sam ja onda obavijestio vodstvo Sarajeva da možemo to obaviti. Evo, danas je to učinjeno. Valu ponuda za pomoć nakon tragičnog požara u Pariškoj katedrali Notre Dame pridružila se i hrvatska vlada, koja je sa svoje sjednice Francuskoj ponudila ekspertizu u obnovi. Premijer Plenković je rekao da je iskustvo naših restauratora i konzervatora u obnovi, posebno crkvi koje su stekli stjecajem okolnosti zbog velikih materijalnih šteta tijekom Domovinskog rata, neprocjenjivo. Iako je francuski predsjednik Emmanuel Macron izrazio želju da katedrala bude obnovljena u roku od 5 godina, stručnjaci kažu da bi najveća prepreka tome mogao biti nedostatak stručnjaka u tom sektoru. Ministrici kulture na
već jednoj prethodnoj komunikaciji sa brojnim našim ekspertima koji su i prigodom obnove brojnih spomenika kulture u Hrvatskoj već sudjelovali i u obnovi Dubrovnika i drugih naših gradova, tako da mislim da na taj način šaljemo jednu snažnu poruku solidarnosti i prijateljstva u vezi katedrale koja je simbol Francuske, simbol Europe i možemo reći simbol kršćanstva u zapadnoj Europi. A francuske osiguravajuće kuće počele su procjene šteta i stanja relikvija i umjetničkih djela koja su se nalazila u katedrali Notre Dame. Također, stručna javnost nastavlja rasprave o tome na koji će način crkva biti obnavljana. Procjenitelj jedne od osiguravajućih kuća, Michel Honor, rekao je da je tijekom spašavanja umjetnina strogo poštovan plan spašavanja koji je ranije izrađen. Prema procjenama, u trenutku požara u Notre Dame se nalazilo između 1100 i 1200 osiguranih umjetnina, od kojih je većina sačuvana. Kada je u pitanju obnova, stručnjaci imaju i svoje viđenje tog procesa. Ovaj 21. vijek. Te stvari možemo učiniti mnogo učinkovitije sa materijalima iz 21. stoljeća nego jednostavno smanjiti gomilu hrastovih stabala i vratiti ih nazad onako kako je to bilo. I vraćam se na činjenicu da je gotika, kako je zamišljena u 12. vijeku, bila visokotehnološka inovativna arhitektura, vrsta revolucije koja se odigrala. U to vrijeme nisu se jednostavno vratili i koristili stare tehnike i rekli: "Ovo želimo da izgradimo ono što već izgleda kao staro." Došli su do niza novih ideja koje su vam omogućile da izgradite ove prekrasne zgrade. Njemačkoj stižu izrazi sućuti s mnogih strana svijeta zbog tragedije u kojoj je 29 osoba poginulo u prometnoj nesreći turističkog autobusa na portugalskom otoku Madeiri. Broj tijekom noći porastao s prvotnih 28 na 29 mrtvih jer je jedna osoba preminula u bolnici. Još 27 osoba ozlijeđeno je u nesreći koja se dogodila jučer u 18.30 kada je iz dosad nepoznatih okolnosti vozač autobusa u zavoju izgubio kontrolu nad vozilom, sletio s ceste i udario u jednu kuću nedaleko od hotela u kojem su odsjedali. Vozač i vodič grupe su ozlijeđeni, ali su preživjeli, a portugalski javni tužitelj objavio da je istraga otvorena. Sućut je njemačkoj kancelarki Merkel uputio i premijer Plenković. Gotovo mjesec dana nakon objavljivanja zaključaka Millerove istrage o mogućem ruskom miješanju u američke izbore, američki ministar pravosuđa Bill Barr objavio je redigiranu verziju cijelog izvješća. Barr je uoči objave održao pres konferenciju na kojoj je ponovio da nema dokaza o dosluhu Trumpa i njegovih ljudi s Rusima. Zlostavljanje predsjednika. Bijesni tweet Donalda Trumpa uoči Barrove konferencije za novinare. Ministar pravosuđa potvrdio je da je Trump imao prigodu pročitati finalno izvješće, ali nije iskoristio zakonsku mogućnost da u njega intervenira. U izvještaju nema dokaza da su članovi Trumpove administracije niti bilo ko drugi povezan s kampanjom ikada u kampanji kovali urotu ili s ruskom vladom koordinirali te hakerske operacije. Drugim riječima, nema dokaza o dosluhu Trumpove kampanje s hakiranjem ruske vlade. Detaljni opisi ruskih vojnih obavještajaca da hakiraju računala i ukradu dokumente povezane s Hillary Clinton, demokratima i njihovom kampanjom sa svrhom objave, sve to stoji u izvješću. No stoji i Millerova ocjena da nema dovoljno podataka da može procijeniti je li sam predsjednik opstruirao pravdu. Redigirane informacije u izvješću, one su koje se tiču materijala porote, klasificiranih informacija, onih koje bi mogle štetiti perifernim trećim strankama i one koje bi mogle utjecati na istragu u tijeku. A njih je puno. Svi odreda bliski Trumpovi suradnici. Javnost i dalje nezadovoljna na čelu s demokratima. Činjenica da ministar nije dao redigirani izvještaj Kongresu dok nije održao pres konferenciju rezultirat će time da sve bude prezentirano njegovim riječima. On ne dopušta da činjenice iz Millerovog izvješća govore same. To čini uoči blagdana kada će svima biti iznimno teško reagirati. To je pogrešno. Nadler je najavio temeljito iščitavanje redigiranog izvješća te nakon toga i pozive za svjedočenje. Odmah nakon Barrove konferencije objavio i tweet u kojem traži da sam glavni istražitelj Robert Miller što prije dođe na svjedočenje pred Kongresnim odborom za pravosuđe. Ivana Dragičević, N1. Napadi oružanih snaga pod kontrolom libijskog generala Kalife Haftara na libijski glavni grad Tripoli nastavljaju se i pored napora međunarodne zajednice da se okončaju sukobi. Broj poginulih i ranjenih kako civila tako i vojnika raste iz sata u sat.
Prema informacijama Svjetske zdravstvene organizacije, u protekla dva tjedna u sukobima je poginulo 205 osoba, od čega je 18 civila. Prema izvještajima s terena, Haftarove snage izvele su jučer napade na gusto naseljena područja u Tripoliju, što je dovelo do dodatnih žrtava. Izraelski premijer Benjamin Netanjahu dobio je mandat za sastavljanje nove vlade. Nad glavom mu je suđenje za korupciju, a pred novom vladom mirovni plan koji SAD planira predstaviti početkom lipnja. Netanjahu ima na raspolaganju 28 dana za dogovor s partnerima o formiranju vlade i taj rok se može produžiti za 14 dana. U posljednje 4 godine bio je na čelu najdesnije vlade u izraelskoj povijesti, a Netanjahu bi sad okupio podjednako desno orijentiranu koaliciju u kojoj bi bile i radikalne vjerske stranke ultraortodoksnih židova. Netanjahu, majstor taktike, imat će težak zadatak pomiriti proturječne zahtjeve i interese svojih budućih partnera, počevši od nacionalističke i sekularne stranke Izrael Bejteinu i ultraortodoksnih stranaka. Zahita zoa pama hamishit beemuno shel ha'am hayakar haze hayoshev be'artzeinu. Alecha mutelet ha'achayut la'arkiv memshala בזמן שמשימות כבדות מונחות בפני הממשלה והכנסת הנכנסות, קואליציה ואופוזיציה כאחת. בתקופה של טלטלה עזה שפקדה ועדיין פוקדת את אזורנו, הצלחנו לא רק לשמור על ביטחונה של המדינה, על יציבותה, הצלחנו להפוך את ישראל לכוח עולמי עולה. Facebook je zabranio pristup, objave i komentare najpoznatijim britanskim ekstremno desnim skupinama i strankama. Pojedinci i organizacije koji šire mržnju, napadaju ili traže uništenje drugih na osnovu toga što jesu, nemaju mjesta na Facebooku, objavila je uprava ove društvene mreže, pozivajući se na svoju novu politiku protiv govora mržnje i pozivanja na nasilje. Zabrana objava od danas je stupila na snagu za skupine Prvo Britanija, Britansku nacionalnu stranku i Englesku obrambenu ligu, poznate po govoru mržnje i antimuslimanskim napadima. Britanski povjerenik za borbu protiv ekstremizma i terorizma rekao je kako se britanski krajnje desni aktivisti dobro organiziraju te online prostor koriste i za regrutiranje novih članova. Večera se na otoku Hvaru održava tradicionalna procesija za Križan. Vjernici u noći s Velikog četvrtka na Veliki petak odaju počast Isusovoj muci. Idemo uživo u Jelsu gdje je naša reporterka Jelena Tešija. Jelena, hvarska procesija, jedan je od najpoznatijih obreda takve vrste u Hrvatskoj. Tako je, Ilija Hvarani će također večeras sudjelovati u toj procesiji koja traje nekoliko stoljeća. Naime, ova procesija održava se već 5 stoljeća. 2009. godine također je uvrštena na popis svjetske nematerijalne baštine UNESCO-a. Tisuće vjernika očekuje se večeras na otoku Hvaru. Procesija kreće točno u isto vrijeme iz 6 mjesta na otoku. To su Pitve, Vrboska, Vrbanj, Vrisnik, Svirče i Jelsa u kojoj se mi upravo sada nalazimo. Mi smo u Jelsi zbog toga što je ovdje danas došao i sam premijer Andrej Plenković. On je uoči našeg javljanja prošetao Jelšanskom rivom. Tu je popio kavu sa svojim suradnicima. S njim u pratnji bio je također i splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban, ali i kandidat iz splitsko-dalmatinske županije za predstojeće izbore za Europski parlament Domagoj Marojević. Nakon tog druženja oni su krenuli za mjesto Svirče. Naime, od tu će večeras također premijer Plenković, ali i svi ostali krenuti u tu procesiju. Posebno je spomenuti to da je posebnost ove procesije zapravo činjenica da se kreće iz 6 mjesta u isto vrijeme, no oni se ne smiju sresti tijekom cijele večeri, kreće se u smjeru kazaljke na satu. Uistinu je velika čast biti križanoša, a koliko je to važno, najbolje svjedoči podatak da će sljedeći koji se upiše za biti križanoša ovdje u Jelsi doći na red tek 2049. godine, a takva je situacija i u ostalim mjestima. Prijavio sam se prije 20 godina, velika je to čast i uzbuđenje, naravno evo, to se osjeti i u glasu. Cijela rodbina je uz mene, ja sam prvi iz naše obitelji, ima 4 loze obitelji Bunčuga u Jelsi, ja sam prvi iz moje obitelji. Ima jedan koji je išao u Novi Zeland, on ga je nosio 1963. Jakob Bunčuga.
25 km, 18 kg nosite praktički sami cijelu noć. Jesam, pripremio sam se i nema problema i fizički i psihički. To je isto kao recimo čovjek ide na ispit. Ako je naučio, onda nije problem već poslije izaći i položiti ga. Tako je ovo. Odradili smo prvi dio, bili smo na žalovanje gospi i večeras nas čeka procesija od 10 sati, ispraćaj križa. Iz 6 mjesta istovremeno ide kao u smjeru kazalke na satu i jutro smo oko 7 sati u Jelsi. Ko u Jelsi je običaj da se na početku pjace križonosa spusti križ i zatrči se na zadnjih 100 metara do fontane, tamo ga dočeka župnik i rodbina, prijatelji, zagrljaj. Dakle, kako smo mogli čuti, posebnost ovog križnog puta, odnosno ove procesije, jest i sam doček ovdje na Jelšanskoj rivi koji se događa ujutro između 5 i 7 sati. Kako nam je rekao križanoša, on očekuje kako će ovdje na Jelšanskoj rivi biti oko 7 sati. Dakle, on se tada zatrči prema svećeniku, obojica padaju na koljena te zajedno grle i ljube taj križ. Nakon toga svećenik daje blagoslov, ljudi se lagano upute na počinak kako bi se pripremili za slavu, odnosno za obred Velikog petka koji se održava sutra na večer. Uoči procesije za križen iz Jelse se javila Jelena Tešija. A vrijeme sutra i za uskrsne blagdane prognozira Ivana Carević. Dobro večer. Danas je samo prolazno bilo oblačnije, mjestimice i uz koju kap kiše, kako se po visini zadržavala manja količina vlažnog zraka destabilizirajući atmosferu. No uz daljnje jačanje prostranog polja vedrine u anticikloni, do kraja dana i navečer stabilizacija. Tako u većini krajeva prevladavajuće, nerijetko i potpuno vedro. Samo je rijetko moguća kratkotrajna pojava magle, uglavnom u Posavini te u Gorju. Tijekom sutrašnjeg prijepodneva posvuda obilje sunčana vremena. Od sredine dana zatim uz dnevni razvoj oblaka, u unutrašnjosti slaba do umjerena naoblaka, ali bez oborina. Nastavak vedrine i na Jadranu, samo u Dalmaciji, poslije podne do umjereno oblačno. Vjetar će u unutrašnjosti biti većinom slab, duže obale će ujutro puhati bura, zatim većinom umjeren zapadnjak i sjeverozapadnjak. A najniže temperature tijekom iduće noći slične kao noćas. Na kopnu svježa uz između 3 i 7, na moru od 10 do 14 stupnjeva. Sutra još malo toplije. Najviše dnevne temperature bit će većinom između 18 i 22 stupnja. U dane vikenda pretežno sunčano i iznad prosječno toplo. Ujutro je mjestimice unutrašnjosti moguća kratkotrajna magla, a u Gorju se još uvijek ne može isključiti niti slab mraz. Na Jadranu će tijekom prije podneva puhati umjerena bura, zatim sjeverozapadnjak i zapadnjak koji će u nedjelju okretati na jugu, a početkom novog tjedna jačati. Od ponedjeljka tako više oblaka, ali se kiša očekuje tek navečer i u noći na utorak. Toliko vremena. Gledali ste središnji dnevnik N1. Sve vijesti pratite i na našem portalu i mobilnoj aplikaciji N1 Info. Hvala na pozornosti. Ugodna večer.